Imamo li još pitanje, kolegice? Berije, Berijem, Ravatović, Slavice, Sarajevo. Imam dva pitanja. Jedno je kako gledate na demokratsku frontu. Čini se da svaka stranka ima nekako različito viđenje da li treba biti dio vlasti ili ne treba. Već vidimo da u pojedinim kantonima ona jeste dio sa trojkom, a dio je vlasti sa SDA, kako pristava gleda na to HDZ. A i sada kao trojke to želi da pogledi. I još jedno pitanje, jedan od portala je objavio da bi visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini mogao iskoristiti bonske ovlasti da zaustavi preletače, da se poništi pojedini mandat, jer da li imate neka saznanja o toj mogućnosti i kako to komentaš? Mogu ja kratko, pa ću onda povući, da nastavite vi onaj. Prije svega što se tiče, evo vi ste rekli preletači po znacima navoda, ja mislim da to samo pokazuje u kakvom pravnom ambijentu mi živimo. I jedan od razgovora naših današnje je bilo da prije svega, kad napravimo ovo, ako napravimo kvalitetno, kako sad govorimo, da mi moramo preuzeti odgovornost za sve odnose u Bosni i Hercegovini. Da imamo tu odgovornost, da imamo institucije koje su korektno štite ono što rade, pa između ostalog središnje izborno povjerenstvo, ne bi se moglo desiti da neko još kad nije ni verificirao svoj mandat, već promijeni političku opciju, pa onda trgujemo s tim. Jasno je tu nešto. Ne mislim sad na bilo koji konkretan primjer, jer takvi će evidentno biti. Nije imuna Bosna i Hercegovina ni prije dvije, ni prije četiri godine bilo takvih stvari i neko tu mora apsolutno reagirati. Ja ne zazivam bilo što da radi visoki predstavnik i zbog toga i puno drugih tema o kojima mi pričamo treba biti na toj razini našeg dogovora, pa onda, hvala Bogu, nema potrebe da nam neko rješava pitanje zakona, pa do Ustava, evo vidjeli ste. Što se tiče pojedinih političkih opcija, evo i kolega Nikšić je kazao, svak će razgovarati svakim, sve je to legitimno i legalno, do trenutka kad se dogovorimo, evo krenuli smo, ne znam, u programsku ovu ili onu aktivnost koju ćemo međusobno usuglašavati, tako da nemamo baš nikakvih problema što se bilo koje političke opcije tiče, do onog što smo u startu kazali, usvojili, to je moj okvir za ponašanje, na to vam dajem odgovor oko jedne stranke za koju smo kazali da ona ne može formalno biti dio angažiranja tamo gdje se angažira predstavnici HDZ-a, odnosno HNS-a, i to smo više puta javno kazali, tako da kog toga nemamo problem i javno to kazati, jer, kažem, nije ništa novo u tome svemu. Mislim da se drugih pitanja ne trebam ja doći sad u vašem pitanju. Malo potrebe dalje komentarši. Zato ste detaljno to pojasnili da nemaš. Imam posljednje pitanje. Kolega, znači, postavite jedno pitanje vezane dakle za buduće razgovore u koaliciji i tako dalje. Malo ste, gospodine Nikšić, vi spomenuli za državni nivo da ćete razgovarati, naravno, i sa SNSD-om i sa SDS-om, PDP-om, opozicijom i tako dalje. Ono što nas zanima, prvi put kada je gospodin Dodik prije četiri godine postao član predsjedništva, prije četiri godine nekako između novinara je bila ta neka nada da će i on se malo promijeniti po tom pitanju, da će krenuti prema Bosni i Hercegovini, međutim to zaista nije bilo tako. Svjesni smo četiri godine turbulentnosti cijeloj vlasti na državnim i entitetskim nivoima. Mene zanima, gospodin Čović ima iskustva, kako će, evo, osmorka, jedanestorka, trojka, nebitno, na koji način će pristupiti SNSD-u, jer činjen se da su oni najveći pobjednici u entitetu RS, na koji način će se pristupiti pregovorima da ne bi bile blokade kao što smo imali četiri godine? Paš imamo ženzme, moći. Izvinjavam, Semerina, Nikašević, Hajat, TV. Mislim, može i gospodin Čović svakako odgovoriti, i gospodin Nikšić, i tako neutralno. Evo, ja ću odgovoriti, pa ću ustati da možete i ostali sjesti. Vezano za dogovore razine vijeća ministara, odnosno Bosne i Hercegovine. Mislim da smo apsolvirali ovu priču oko federacije, odnosno niži razina vlasti. Jasno je da na razini županija kantona će biti različiti mogućnosti dogovaranja i to smo također prepustili realnosti, ambijenta i tako dalje. Što se tiče ovog dijela razine Bosne i Hercegovine, a to se odnosi i na izborni zakon, danas uopće oko toga nismo razgovarali. Mi imamo jasne stavove oko toga. Ja mislim da gospodin Konaković je bio zajedno dio tima kojih smo, ne znam, bar jednu godinu dana pregovarački imali jedino oko toga i dobro zna kako smo i u kom pravcu razgovarali. Ja ne vidim nijednog razloga da nastavimo te razgovore i sami to završimo na najbolji mogući način za sve nas. A što se tiče partnera, kad je u pitanju treći partner radi ustavnih sklonosti, odnosno sklada kojih trebamo napraviti u vijeću ministara, mislim da, evo, vi ste kazali kakav je rezultat SNSD-a,
Mi ćemo imati razgovore ovdje, mislim da sad na HDZ, u ponedjeljak vjerojatno sa predstavnicima SNSD-a za 7 dana. Dotad će vjerojatno biti obavljeni svi drugi razgovori i isto će načelo biti, da se razumijemo, programsko. To morate razumjeti, znači program koji ćemo opet zajednički suglasiti, ne dvije stranke, tad će morati 3 stranke suglasiti, ono što možemo zajednički suglasiti, to provodimo. Drugim riječima, mi želimo da vijeće ministara radi punim kapacitetom, ne kao sada da imamo telefonske sjednice i da ne znam ko predlaže materijale za parlament. Jednako to što tu napravimo kroz programski dio, a dominantno će tu ipak biti ovaj euroatlantski put, vanjska politika i naravno što nadležnostima pripada Bosni i Hercegovini kao takvoj. I ja sam uvjeren da s te strane imat ćemo znatno bolju protočnost i suradnju nego što smo imali u zadnje 4 godine, jer u zadnje 4 godine u parlamentu, ja ne znam da je usvojeno na prste jedne ruke novih zakonskih rješenja, trebali smo imati na stotine i stotine. Želja je sad da ovaj programski dokument nas usmjeri oko sva 3 pitanja. I ovaj vanjske politike, pravne države i ekonomsko-socijalnog paketa. Prilagodit ćemo ga, naravno, jednu stvar ćemo raditi mi bilateralno na federalnoj razini, jer su i druge nadležnosti, sa trećim partnerom, kako god to bilo, sjećemo pa na isti način razgovarati, drugog puta nema. I ja sam uvjeren da tada taj paket je odnos za izvršnu i zakonodavnu vlast, kad je u pitanju Bosna i Hercegovina. Mislim da sam bio dobro jasno. Dakle, evo, mislim da čak nema ni potrebe nešto posebno da dodajem. Zadovoljstvo koje smo iskazali današnjim razgovorima i pričom u programu može samo da rezultira pričom u vijeću ministara i pričom u programu sa bilo kojim potencijalnim partnerom. Tako da, bez toga je onda šta se mi dogovaramo ovdje, ako ćemo ponovo doći u situaciju da nemamo nikakvog programa, nego zasnijemo. I kažem, ponavljam, zaista mogu u ime kolega i moje lično ime da kažem da ovo kako smo krenuli je sigurno dobar pravac i da iskažem optimizam da ćemo i doći do kraja. Maja Popović, izija, gospodine Popović, za vas pitanje. U ponedjeljak razgovori sa SNSD-om, rekli ste da će dotad biti obavljeni svi drugi razgovori. Znate li kada će razgovori sa SNSD-om? Ajde da testiramo ovako, da govorim s noga, pa da testiramo. Ja se nadam da ćemo čuti. Čuje sve da bude, ipak da zajedno smo, da ne budemo izgledati dole. Znači, razgovor će teći. Mi ovako obavljamo razgovore na svim razinama. Znači, mi nismo centralizirali razgovore unutar HNS-a i HDZ-a. I za ovo vrijeme, ne znam, u županiji u kojoj sada se nalazimo, vodili se razgovori i sa SDP-om, koliko ja znam, vjerojatno neko i sa SDA-om, čak i nema sve informacije. Tako od županije do županije gdje mi imamo određen utjecaj na vlast. To je 6 županijskih prostora. Vidjeli ste ovih dana u zajedničko-domovskom prostoru također neko već, to je već druga grupacija koja kaže da ima većinu. Znači, nastavit ćemo dalje razgovarati. Ja sam kazao samo da je naredni termin koji sam ja dogovorio sa SNSD-om u ponedjeljak ovdje u Mostaru. U poslijepodnevnom, neće biti ovako rado, u poslijepodnevnom terminu. I nastojat ćemo svaki dan imati komunikaciju, prije svega između sebe. Ovo je krajnje ozbiljno. U ovom broju smo se našli, ja mislim da ćemo mi kad završimo sa vama nastaviti i dogovoriti termine. Ja ću biti sretan ako mi do kraja ovog tjedna imamo naše radne timove koji će raditi na ovom programu. Nemamo mi vremena više to razvlačiti. Ako želimo početkom 12. mjeseca imati vlade na nekim razinama, bitno je početi to i onda u ovoj godini sigurno završiti, imati proračune u ovoj godini na razini te države što nismo već imali za državu, ne znam kad smo imali u kalendarskoj prethodnoj godini za narodnu fiskalnu godinu. I naravno, svako od nas će vjerojatno koristiti još mogućnost komunikacije sa svim onima s kojima mislimo da treba iskomunicirati, da imamo što kvalitetnije većine. Čini mi se da današnja analiza rezultata izbora govori da se ovdje može naći kvalitetna većina kad je u pitanju i entitet i Bosna i Hercegovina. Idemo dalje razgovarati. Nadam se da preletači po znacima navoda, kako su malo prije definirali, neće ugroziti to nikod one političke opcije koje mi predstavljamo, ja, gospođa Krišto i Filipović, nikod kolega. Pa evo, idemo zajedno. Gospodine Čović, pozdravljam kolegicom sa direktan sastanak Čović iz Izetbegović. A kolega Izetbegović i ja nismo imali komunikaciju. Nismo imali komunikaciju, ali je bilo jako mnogo ljudi HDZ-a i SDA koji su komunicirali zadnjih mjesec dana. Toliko intenzivno da je bilo teško to sve skupa evidentirati. Od prostora BiH do širih prostora izvan BiH, kako je koristio neke kanale komuniciranja. Hvala. Hvala na dobro, to je bilo sve za danas.